U izdvojenom odjeljenju osnovne škole Vuk Karadžić u Dubovu izvode se radovi na postavljanju radijatora i cijevi za grijanje. 9 odjeljenja ove škole, u koje je smješteno preko 200 učenika i jedno odjeljenje predškolaca, od ponedjeljka će grijati topli radijatori umjesto dosadašnjih peći. Sredstva za izvođenje ovih radova obezbijedila je lokalna samouprava. U osnovnoj školi u Dubovu izvode se radovi na instalaciji grejnog sistema tako da će učenici i nastavnici imati dobre uslove za rad. Prostorije u kojima oni borave do sada su se grijale na pojedinačne peći, a sada će škola dobiti kotao na čvrsto gorivo i radijatore po cijeloj zgradi. Ovih dana se u izvornom odjeljenju Dubovu osnovne škole Vuk Karadžić u Tutinu intenzivno radi na rekonstrukciji grijanja. Dosadašnji način grijanja na termoakumulacione peći nije bilo ni adekvatno, niti funkcionalno, niti financijski isplativo. Zahvaljujući strpljenju, razumijevanju ljudi u lokalnoj samoupravi za sve naše potrebe, pa i za sadašnje potrebe grijanja, mi ćemo ovih dana dobiti adekvatno grijanje za oko 200 učenika koji pohađaju nastavu u ovom izdvojenom odjeljenju u dvije smjene od prvog do osmog razreda. Samim tim dobit ćemo i optimalne uslove za rad i boravak djece i zaposlenih u ovom izdvojenom odjeljenju. Vrijednost radova je oko 1.500.000 dinara, a sredstva je izdvojila lokalna samouprava i ovim putem im se zahvaljujem. Obzirom da znamo da su prostorije ove škole adaptirane za potrebe nastave i škole, da je nekada ovdje bila fabrika, mi ćemo ovdje još uvijek imati mnogo radova, imamo namjeru da poboljšamo uslove rada u ovoj školi, prilagodimo ih našim potrebama, tako da ćemo nakon završetka radova grijanja potruditi se da osposobimo fiskulturnu salu u ovoj školi. Direktorica škole dodaje da će đaci od ponedjeljka 26. novembra nastavu pohađati u toplim učionicama, jer radovi su u punom jeku i bit će završeni na vrijeme.